baloni, pa to je tebi. Pa to ti vidiš, nama je da ti to vidiš. Da smo ukrali tebi. Mama, ja sam Tata, balon. Dobit ću malo kasnije. Htio sam biti na mišljenju. Ja, poludit ću te alergije. Podaj nam, molimo, da uvijek težimo za onim što je gore, ne budemo sudionici njezine slave. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Boga, koji s tobom živi i krajuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, po sve vijeke vjekova. Otvori se hram Božji na nebu i pokaza se koncept saveta njegova i pravo njegova. I znamene veliko pokaza se na nebu. Žena zaokrenuta suncem, mjesec je pod nogama